Svijećnica je blagdan prikazanja Gospodinova u hramu 40 dana nakon njegovog rođenja. Majka Marija je primila blagoslov. Roditelji su Marija i Josip za uzvrat darovali grlice. I od toga dana na svijećnicu one gukuću o svećeničkom danu, o činu posvećenja, tako da svijećnicu za svoj blagdan uzimaju sva zaređene osobe, svećenici, redovnici, časne sestre. Jedna je Marija posebno draga. Sestra Marija, Klarisa, koja je baš na svijećnicu ušla u samostan, u klauzuru, posvetivši sav svoj život, cijelu sebe Gospodinu. Iz njene autobiografije evo par redaka o tim trenucima, o prvim trenucima kada mlada djevojka odabire samostan i ulazi u ćeliju bijelu. Kaže Marija Klarisa: tiho sam prolazila samostanskim hodnicima u dugoj crnoj haljini, s bijelim okovratnikom i jednostavno počešljane kose. Tiho sam prolazila dok su me sa sidova motrili starinski likovi svetaca, šutljivo i smiješajući se kao da su me odavno poznavali. Ćelija mi je sva bijela. Bijeli zidovi, bijela postelja na kojoj počiva križ sa razapetim spasiteljevim likom što mi ga je majka dala na odlasku. Do nje stoji bijelo klecalo, povrh kojeg visi na zidu veliko raspelo i bijeli pisači stol. Prozor je prekriven laganim bijelim zastorom kroz koji prodire sunčana svjetlost, prelijevajući se u divnom spektru boja i počivan u bijeloj ćeliji naslonjena na svoje srce, tvoje srce, Gospodine, dok nas tek pomalo dopiru zvuci iz Gospine crkve, kao glasovi iz vječnosti što šapću da našoj sreći neće biti kraja. Dani su prolazili, sunce svojim toplim dahom budilo cvjetove te širio miris proljeća. Kroz klonule stabljike prostrujao je novi život, zdravi i svježi sokovi potekli su žilama zemlje. Majka mi je došla u posjetu. Naslonila sam glavu na rešetku klauzure i slušala njen glas, tako mili glas iz kojeg je govorila ljubav. Duša joj bijaše smirena, a ja sretna radi nje, jer više neće strahovati kao dane mojih studija, kad bih odlazila od kuće i svaki put pred odlazak znala bi mi dugo zboriti: sinko, voljela bi te vidjeti mrtvu nego da što slabo o tebi čuje. I njen ispaćeni lik uvijek bi se javljao pred mojim pogledom u časovima kušnje, učvršćivao moje korake. Koliko puta sam uzdahnula: o, da mi je negdje otići i zauvijek osigurati svoje tijelo i dušu i predati pravoj ljubavi, da ona bude mirna i sigurna, jer njezina bol čuvala je moje putove. Ali i druga, nebeska majka bdjela je još budnijim okom i srcem nad mojom dušom i opet je glas šaptao: zahvalite na koljenima nebeskoj majci što vas je sačuvala. Kao da sam preko njezina odgovora očekivala jedan drugi moje duši tako potreban glas i u mojim očima se zacakliše suze
naslonjena na rešetke. Spustila sam vjeđe. Majčin glas bijaše topao i pun mira, tako sladak i pun utjehe. Moje srce zacjeljivalo je blagim melemom, kao da mi je zborio, kao nekada najslađe uspavanke. I danas je Clarisa, sestra Marija od Presvetoga Srca, budna svjetiljka u samostanu Svete Klare. Hvala, sestro Marija. Bog vas blagoslovio. Hvala za sve molitve, za sve prekrasne stranice koje ste ispisivali ljubavlju, predanošću Gospodinu, na slavu Gospodina i spasenje svijeta. Amen.